Minioni 3. Crtić koji nismo pogledali. Dijelom zato što još nije izašao, ali više zato što ne želimo. Naravno, to nas ne spriječava da o njemu iznesemo nekoliko točnih i istinitih činjenica. Jamčimo vam da ćete do kraja ovog videa poželjeti spaliti sve jastuke, naljepnice, igračke i do zla boga naporne face objave tehnološko osvještene tete iz Njemačke. Kakve tajne mogu skrivati ovi žuti tik-tak bomboni? Produkcijska tvrtka zadužena za ovaj crtić zove se, pazite sada, Illumination Entertainment. Da, dobro ste čuli. Očito su ime prekopirali od Blizzard Entertainmenta, one tvrtke koja radi istu Kung Fu Panda igricu već 15 godina. Ali to nije najveći grijeh ovoga serijala. Jeste li znali da su Minioni povezani sa jednom moćnom političkom strankom koju prema najnovijim istraživanjima podržava preko 5% stanovništva? No kako? Svima je naime jasno da su Minion pretežno žute boje. O žute boji je i poznati sportaš Wiz Khalifa napisao pjesmu. Pogledajmo lirikse zajedno. Internetski forumi su prepuni rasprava o značenju ove pjesme, ali mračna tajna je prva koja je uspjela doći do točnog značenja. Član ekipe mračne tajne, Mislav, ima tetka imena Robert. Šimunov bratić s majmine strane pozna Josipa, a Franjin bratić ima ujaka koji radi preko puta kafića u kojem Wiz Khalifatova sestra nekad popije kavu. Robert pozna Franju. I tako smo došli do Wiz Khalifata, koji je rekao da je Black and Yellow pjesma o crnoj i žutoj boji. Iako to nije htio priznati, poveznica sa Živim zidom je očita. No, Živi zid i Wiz Khalifat imaju nešto zajedničko. Naravno, ne mislimo na boju kože, nego na najopojniju od opojnih droga, maricu. Pogledajmo što o njoj kaže jedan od najprvih članova Živog zida. Nadam se da će ovaj Sabor prihvatiti naš prijedlog za legalizaciju marihuane koji ćemo uputiti u proceduru i da će imati srca za sve te mlade ljude, jer nije u redu da oni žive u strahu. Nakon ukazivanja na ovakvu tajnu, nema potrebe dokazivati i ostale gadosti povezane s ovim dramskim serijalom, kao što su utjecaj na dječje umove, suptilno sugeriranje na poslušnost svjetskim silama, pa čak i štednja boje stvaranjem pretežno bijelog plakata za najnoviji nastavak. Idući puta u mračnoj tajni Maša i medvjed. Promovirali Maša brand cigareta i ekskluzivna ispovijest njezinog medvjeda.